Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Paneuropska unija najstariji je pokret za ujedinjenje Europe koji je nastao još 1922. godine, a i danas aktivno djeluje te okuplja među ostalima i brojne visoko pozicionirane članove Europskog parlamenta i upravnih tijela Europske unije. Po prvi puta Opća skupština Međunarodne paneuropske unije održana je danas izvan Europskog parlamenta i to u okviru velike međunarodne konferencije Paneuropske unije koja još sutra traje u Osijeku. Tema konferencije je povijest EU od raspada carstava do današnjeg vremena s posebnim naglaskom na Schengen. Predstavnike najstarijeg pokreta za ujedinjenje Europe iz 15 njenih zemalja, brojne europarlamentarce i sam vrh hrvatske diplomacije okupilo je jučer u Osijeku otvorenje velike međunarodne konferencije Paneuropske unije. Tijekom tri dana na konferenciji će raspravljati o raspadu carstava, totalitarnim porecima, Drugom svjetskom ratu, stvaranju Europske unije i Schengenske Europe kao i izazovima moderne unije. Doista je nakon Prvog svjetskog rata rođena ideja, i to paneuropska ideja o ujedinjenju Europe, koja se počela stvarno ostvarivati tek nakon Drugog svjetskog rata. U međuvremenu je Europa imala iskustvo nekoliko totalitarizama i treba biti osjetljiv na to, niti danas nisu svi procesi politički koji se u Europi događaju takvi da ne bismo morali biti oprezni da se ne stvori neki novi totalitarizam. Potpredsjednica hrvatske vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pejčinović-Burić prigodom otvorenja konferencije istaknula je kako Hrvatska kao najmlađa članica Europske unije još uvijek nije do kraja završila tranziciju u članstvo. Još uvijek naime nismo u Schengenu, niti smo preuzeli euro kao valutu. Na tragu toga radimo vrlo intenzivno, nadamo se da do 2019. ćemo ispuniti sve uvjete, tako da Hrvatska se zapravo u potpunosti integrira u europske politike. Naravno, put u euro će malo dulje trajati, ali i za to se vrlo skoro spremamo, tako da zapravo Hrvatska kao najmlađa članica će uskoro 2020. godine i predsjedati Vijećem Europske unije. To pokazuje da postoji veliko povjerenje u Europskoj uniji i u sve članice, pa tako i u najmlađu, i vjerujemo da će Hrvatska opravdati to povjerenje. A Hrvatska i Schengen bila je i glavna tema prvog dana paneuropske konferencije. Izlaganje je održala hrvatska europarlamentarka Marijana Petir, koja je istaknula kako je naša zemlja do sada u pripremama za ulazak u Schengen utrošila 120 milijuna europskih eura. Samo proširenje je zaustavljeno zbog migracija, no posljednji govor predsjednika Europske komisije Junckera smatra Petir ipak ohrabruje. Upozorila je kako ulazak u Schengen donosi brojne izazove. Ja ću i danas ovdje upozoriti na moju zabrinutost, a to je stanje uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom, gdje znamo da se vraćaju strani borci, gdje znamo da se organiziraju kompletna vehabijska naselja, gdje se organiziraju kampovi, gdje se kupuje zemljište, gdje se napadaju imami koji su upozorili da radikalizacija ničem ne pridonosi. Tu je na Hrvatskoj veliki zadatak, jer će Hrvatska ulaskom u Schengen čuvati vanjske granice Europske unije, što je izuzetno izazovno. Hrvatskoj je zato potrebna dodatna financijska injekcija kako bi se pripremila infrastruktura za ulazak u Schengen, zaključila je Petir. A u sklopu Međunarodne paneuropske konferencije održava se i Opća skupština Međunarodne paneuropske unije, i to po prvi puta u povijesti izvan Europskog parlamenta. Konferencija se nastavlja i sutra, a u službeni dio sudionici će turistički posjetiti znamenitosti Đakova i Osijeka.